20. do 23. 10. ove godine održan je 5. sajam unapređenja kvalitete života VITAplus. Predstavilo se na njemu više od 80 izlagača. Održan je i niz prigodnih manifestacija, a dodijeljene su i nagrade. Održana je prezentacija udruge Louisiana Delnice, agencije Monte Travel Skrad, prezentirana je knjiga Razdvajanje svjetova, Petrovski Fužine je predstavila liniju proizvoda od lavande, gospođa Lavanda, zatim bilo je riječi o wellnessu u poslovanju i svakodnevnom životu, prednostima dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja koje je održala Croatia, izložbeni program sajma, tematski obuhvaća usluge zdravstvene djelatnosti, medicinsku kozmetologiju, fizikalnu medicinu i terapiju, zdravstveno osiguranje, toplice i lječilišta, proizvode za očuvanje zdravlja i ljepote, kozmetiku, sport, rekreaciju, turističku ponudu, autohtone enogastor proizvode, prirodne sokove, voćna vina, slastice, stručnu i ostalu literaturu i drugo.